lokalno Podravskog radija. Dobar vam dan u lokalnom Podravskog radija. Ravnomjerni razvoj svih područja Koprivničko-križevačke županije kroz realizaciju zajedničkih, ali i sufinanciranje samostalne projekte jedinice lokalne samouprave, jedan je od temeljnih prioriteta i smjernica razvojne politike županijske uprave. Upravo kroz program sufinanciranja izrade dokumentacije za pripremu EU projekata u jedinicama lokalne samouprave, kojim je utvrđeno sufinanciranje do 50 troškova izrade projektno-tehničke dokumentacije koji se financiraju sredstvima EU ili drugim izvorima, a maksimalno do 70.000 kuna. Za JLS s vrijednošću indeksa vrijednosti je četvrte skupine, županijska uprava nastavila kontinuirano pomagati općinama i gradovima, pa je tako u proteklih 8 godina iz proračuna izdvojila 1,8 milijuna kuna za čak 71 zahtjev koji su uputile prema županiji. Podsjetimo, rebalansom proračuna za jedinice lokalne samouprave ove godine su dodatno povećana sredstva za sufinanciranje projektno-tehničke dokumentacije za prijavu na EU ili nacionalne natječaje, i to s 250 na 500 tisuća kuna, što je usvojeno na prošloj županijskoj skupštini. Što se tiče zahtjeva u ovoj godini, do sada je riješeno 8 zahtjeva za sufinanciranje u ukupnom iznosu od 249.528,40 kuna, a dodajemo kako su jedinice lokalne samouprave koje su kandidirale svoje projekte za sredstva ispunile sve potrebne uvjete, odnosno za predložene projekte nisu dobile sredstva iz javnih izvora na natječajima tijela državne uprave, vladinih ureda i tijela, javnih institucija, fondova EU i međunarodnih fondova. Županija je tako isplatom kapitalne pomoći pomogla općini Drnje s 43.125 kuna za pripremu dokumentacije u projektu rekonstrukcije nerazvrsanih cesta u ulici Braće Radić. Općini Đelekovic je sufinancirala izradu dokumentacije na projektu energetske obnove Doma kulture Pajo Kanižaj s 38.750 kuna, a općini Koprivnički Ivanec je pomogla u pripremi dva projekta: izgradnji pomoćnog objekta kod nogometnog igrališta u naselju Puštakovec s 12.500 kuna, te izgradnji sportskog objekta kod nogometnog igrališta u Koprivničkom Ivancu s 53.687,50 kuna. Općina Molve će u naselju Repaš graditi dječje igralište, a županija sufinancirala dokumentaciju u iznosu od 6.250 kuna. Općina Petranac kreće pak s dva projekta: rekonstrukcijom društvenog doma, što je županija sufinancirajući potrebnu dokumentaciju podržala s 51.875 kuna, te s projektom građenja i opremanja sportskog parka, za što je iz županijskog proračuna izdvojeno 9.281,25 kuna. Gradit će se i općini Sveti Ivan Žabno, koja je krenula u projekt dogradnje vrtića, za što je županija sufinancirajući izradu dokumentacije izdvojila 34.559,65 kuna. Društvo multiple skleroze Koprivničko-križevačke županije nositelj je projekta Želim dobar život, odobrenog na natječaju europskih strukturnih i investicijskih fondova Republike Hrvatske od 2014. do 2020. Osluškujući potrebe članova osoba s invaliditetom, projekt je pripremljen u partnerstvu s udrugom osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice, Gradskim društvom osoba s invaliditetom Đurđevac, Centrima za socijalnu skrb Koprivnica, Križevci i Đurđevac, te Zavodom za zapošljavanje Područni ured Križevci. Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike u okviru otvorenog i trajnog poziva za dodjelu bespovratnih sredstava za Želi program zapošljavanja žena faza 3 donijelo je odluku za provedbu. Projektom će se osigurati pomoć u kući članovima s najtežom vrstom invaliditeta, što će doprinijeti prevenciji institucionalizaciji osoba s invaliditetom. Svjetski dan hepatitisa, virusa od čijih posljedica u svijetu svakih 30 sekundi umre jedna osoba, a većina hepatitisa pacijenata ni ne zna da je zaražena. Na Svjetski dan hepatitisa naglašava se potreba pravovremenog povezivanja u skrb kako bi osobe imale bolji pristup liječenju i skrbi, bez obzira koju vrstu hepatitisa imaju. Kakva je situacija u Republici Hrvatskoj po pitanju broja dijagnoza, za Podravski radio pojasnila je magistra Tatjana Rejić, predsjednica Hrvatskog društva za bolesti jetre Hepatos.
Jedna od stvari koju mi nemamo registar. Tako da ne možemo znati koliko je oboljelih i koliko je registriranih. Kad govorimo o virusnim hepatitisima, dakle virusnih hepatitisa ima cijela abeceda. Oni koji su nama, odnosno svjetskoj zdravstvenoj nekako u fokusu, to su kronični virusni hepatitis B i kronični virusni hepatitis C. Zbog čega? Zbog toga što uzrokuju kronična stanja i uzrokuju vrlo visoku smrtnost zbog toga što dovode do ciroze, odnosno mogu dovesti do ciroze, primarnog raka jetre i tako dalje. Dakle, što se tiče kroničnog hepatitisa B u Hrvatskoj, mi imamo dosta dobru situaciju u smislu što se radi prevencija cijepljenjem. Dakle, od 1998. godine u Hrvatskoj je obavezno cijepljenje. Iz početka su to bili adolescenti u 6. razredu osnovne škole, a od 2007. godine, gdje ponosno ističem naš veliki doprinos, donesena je odluka da se dakle cijepi. Na početku su to bili novorođenčad, a danas se to cijepi u prvoj godini života. Tako da je B hepatitis, kako bi rekla, dosta dobro pokriven i ta procijepljenost je dosta dobra u Hrvatskoj. Rekla je magistra Rejić i upozorila na posljedice od kojih hepatitis dovodi ukoliko se ne liječi, te uputila na znakove hepatitisa. Simptomi kod odraslih osoba, kad govorimo o hepatitisu B, su vrlo jako vidljivi i to je dobra situacija, jer tada osoba pozna, ode liječniku i on se uspješno uspije izlučiti. Nažalost, u akutnoj fazi kod hepatitisa C nemamo tih simptoma. Odnosno, vrlo, vrlo, vrlo su rijetki. Dakle, ako požutiš, ako su ti žute bjelovožnice, pa naravno da ćeš otići doktoru. Osim tog sindroma ikterusa, tog sindroma žutila, simptomi su, znači, probavni simptomi, mučnina, proljev, povraćanje, ponekad se zna i nekakva temperatura lagana pojaviti, glavobolja, svrbež na koži je dosta specifičan i umor. Ali najočitiji simptom uvijek je to žutilo. Zato se u narodu to izvala uvijek žutica. No, međutim, problem nastaje ako je virus u organizmu duže od 6 mjeseci, nije prepoznat. Onda to pređe u kronični oblik. Kronični virusni hepatitis C zaista može biti 10 mjesecima u jetri, a da ne bude prepoznat, da ne bude vidljiv u onom trenutku kad on napravi skoro pa nepopravljivu štetu, tek se onda pojave simptomi, a vezani su uglavnom za cirozu jetre i za trajna oštećenja jetre koja mogu dovesti i do primarnog raka jetre, zatajenje jetre i u konačnici u jedno 5% slučajeva i do smrtnih ishoda. Magistra Rejić pozvala na testiranje sve osobe koje su u rizični skupinama, a više o toj temi poslušajte danas u emisiji Krila Anđela u našem programu u 17.30. Općina Gola će u nadolazećoj školskoj godini za sve učenike od 1. do 8. razreda osnovne škole Gola financirati nabavu drugih obrazovnih materijala, odnosno radnih materijala, a što se odnosi na radne bilježnice, likovne mape, geografski atlas te kutije za tehničku kulturu i fiziku. Sredstva za nabavu spomenutih materijala općina Gola je osigurala u svom proračunu, a po nabavi od strane najpovoljnijih dobavljača isti će biti podijeljeni učenicima početkom školske godine. U općini Đelkovec danas su potpisani prvi ugovori s korisnicima poticaja za rješavanje stambenog pitanja mladih na području općine Đelkovec. Za kupnju kuće na području općine svaki od njih je ostvario pravo na bespovratan iznos od 25.000 kuna. Briga o mladima jedan je od glavnih prioriteta općinskog vodstva, te nam je iznimno drago što na ovaj način možemo pridonijeti ostanku mladih i dolasku mladih na selo, što nam je svima glavni cilj. Veselimo se potpisivanju još ovakvih ugovora s još mladih ljudi koji su našu lijepu općinu odabrali kao mjesto za život, poručuju iz općine Đelekovec. Kultura. U muzeju grada Đurđevca održana je 4. ljetna družionica pod nazivom Slikanje cvjetnih motiva s tradicijskih pregača. Djeca su na ovoj kreativnoj radionici imala priliku naučiti nešto više o dijelu pučke materijalne kulture pregačama, a radionicu je vodila ravnateljica Viša kustosica muzeja Edita Janković-Hapavel.
Bila je to ponovno prilika zaviriti u ljepotu, umijeća tkanja i vezenje žena koje su ih izradile, a neke od njih stare su i stotinje godina. Na radionici se razgovaralo o razdoblju u kojem su se pregaće tkale, vezle i nosile u svakodnevnom životu, o motivima koji prevladavaju na pregaćama, bojama ornamenata, kao i tehnikama tkanja i vezanje. Izložene pregaće s područja Moslavine, Hrvatske Posavine, Pokuplja i Banovine su iz donacije Ivana Lackovića Kroate, te se ističu ljepotom i likovnim skladom cvjetne ornamentike. Očarani unikatnim cvjetnim motivima izloženih pregaća, djeca su na papir pastelnim bojama prenijeli svoj doživljaj i najupečatljivije motive cvijeća poput ruža, jaglaca, ljubičica i potušnica. Radionicom se ponovno podsjetilo na humanu gestu donacije Ivana Lackovića Kroate muzeju grada Đurđevca. Sljedeća ljetna radionica pod nazivom Leptiri održat će se 3. kolovoza u 10 sati. Sport. Ovaj tjedan održana državna završnica sportskih igara mladih u tenisu koja je okupila najbolje mlade tenisače na sportske terene u Splitu. Odlični udarci, brzi servisi i vrhunska igra obilježili su ovo natjecanje na kojem su nastupila čak 3 tenisača teniskog kluba Đurđevac. Lucijan Lacković osvojio je naslov državnog prvaka u svojoj dobnoj kategoriji na žutom turniru, dok je David Fuček osvojio srebro na plavom turniru, a Petar Ivančić je osvojio 4. mjesto u svojoj dobnoj kategoriji. Mladi sportaši ostvarili su vrhunske rezultate u jakoj konkurenciji i zaslužuju samo pohvale za svoje nastupe. Nadamo se da će i u međunarodnoj završnici biti u samom vrhu i na najbolji način promovirati grad Đurđevac i teniski klub Đurđevac. Nakon prve pripremne utakmice i poraza za vikend u Miklinovcu s minimalnih 1-0, nogometaši NK Kalinovca odigrali su drugu pripremnu utakmicu s nogometnim klubom Mladost Kloštar Podravski. Iako su na poluvremenu gubili s 1-0 te kasnije 2-0, uspjeli su se vratiti golovima Ibriksa i Golubića te tako izbjeći poraz. Sljedeća pripremna utakmica je ona protiv Graničara iz Đurđevca u subotu na domaćem terenu te uigravanje ekipe za prvenstvo, poručuju iz nogometnog kluba Kalinovac. Ove subote 23. srpnja u Legradu je održana i još jedna utrka pod imenom Dabrov pot. Prije glavne utrke održale su se dječje utrke gdje je sudjelovalo ukupno 45 djece. U kategoriji dječaka do 6 godina najbrži je bio Edi Ciler, drugi u cilj ušao je Daniel Matijačić, a iza njega stigao je Elijas Cenko. Najbrža od djevojčica do 6 godina bila je Ema Babić, Sara Mandić našao se na drugom mjestu, a Lu Tišlerić u cilj je utrčala 3. U kategoriji od 7 do 12 godina najbrži dječaka bio je Petar Kuzmić, iza njega stigao je Mihael Štefić, a treći u cilju trčao je Dino Vugrać. Od djevojčica u ovoj kategoriji najbrža je bila Dora Utišanović, druga u cilj je ušla Lamija Labaš, a na trećem mjestu je se našla Maja Kociper. U 10 sati startala glavna utrka duljine staze 7,2 km. Trčalo se dijelom koji pripada posebnom ornitološkom rezervatu Veliki Pažut, a koji je ujedno i dio regionalnog parka Mura-Drava. Ukupno je trčalo 148 trkača, a na utrci su sudjelovali i korisnici udruge za pomoć osobama s intelektualnim teškoćama Latice. I ove godine prvi u cilju letio Marko Martinčić s nevjerojatnim vremenom od 28 minuta i 17 sekundi, a za manje od minutu kasnije stigao je drugoplasirani Bruno Hlebar, i to za 29 minuta i 5 sekundi. Sa 29 minuta i 21 sekundu trčao je Viktor Sabo te osvojio 3. mjesto. Najbrža od žena bila je Mateja Blažinović s vremenom od 32 minute i 46 sekundi. Na drugom mjestu je ove se godine našla Marta Šimunović koja je Dabrov pod istrčala za 36 minuta i 10 sekundi, a 3. mjesto osvojila je Ivančica Jež koja se u cilju našla za 36 minuta i 40 sekundi. Vrijeme. Kako nas vrijeme očekuje danas i sutra? Vrijeme danas pretežno sunčano, na istoku mjestimice s povećanom naoblakom te vruće i sparno. Najviša dnevna temperatura od 31 do 36. Vrijeme sutra pretežno sunčano, sparno i vruće. Poslije podne je uz jači dnevni razvoj oblaka na kopnu moguć poneki pljusak s grmljavinom, ponajprije u Gorju te dijelovima središnje Hrvatske. Jutarnja temperatura za sutra od 15 do 19, dok je najviša dnevna od 31 do 37 celzijevi stupnjeva. Đurđevac i njegova okolica nam u ovom trenutku uz pretežno sunčano vrijeme mjeri 30 celzijevi stupnjeva.
Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.